Sjede za par minutica od tih par, jedna minutica za Adriatic osiguranje. Zvanično je obilježen početak poslovne saradnje između članica koncerna Agram i Bihamka. Dakle, što vam je danas u ovom nesigurnom svijetu, čitavom, jedino sigurno? Sigurno je samo ono što je osigurano. Na jednom mjestu za sve vozače. Slogan je koji najbolje opisuje novu uspješnu poslovnu priču članica koncerna Agram i Bihamka. U Zenici će vozači na jednom mjestu moći obaviti sve što je potrebno za sigurnu vožnju. Danas smo se okupili u Zenici kako bi na jedan način obilježili početak suradnje između članica koncerna Agram i Bihamka s druge strane. Nalazimo se ispred stanice za tehnički pregled, suvremene stanice gdje na jednom mjestu možete obaviti apsolutno sve usluge vezane za registraciju i za osiguranje vozila. Dakle, možete obaviti tehnički pregled vozila, produženje registracije, čitavu uslugu registracije, a naravno i zaključiti policu osiguranja kod Adriatic osiguranja i Euroherc osiguranja. Ovdje također svi građani mogu da servisiraju vlastito vozilo u sjajnom servisu. Ovaj sofisticirani objekat vozačima pruža usluge servisiranja i održavanja motornih vozila, ali i nudi brojne olakšice i pogodnosti. A ukoliko vam je pomoć na putu neophodna, Bihamk je prava adresa.